Linija broj 35 koja prometuje na relaciji od Dubrovnika do Brsečina do sad je imala ukupno 16 polazaka, no od ponedjeljka to više neće biti tako. Broj polazaka se smanjuje. Glavni indikator jest zapravo pokazatelji u broju prevezenih putnika, ne samo na liniji broj 35, već i na liniji broj 15 i 12. Naime, kad se analizira broj prevezenih putnika u odnosu na ukupni kapacitet autobusa koji rade na toj lokaciji, dođe se do, recimo, brojke na liniji 35 od 9,5% popunjenosti radnim danom i vikendima. Iz javnog gradskog prijevoznika poručuju kako su sve izmjene dogovorili s predsjednicima mjesnih odbora, pa smo kontaktirali mjesni odbor Trsteno iz kojeg takav dogovor potvrđuju, ali naglašavaju kako je riječ o privremenim promjenama. Čvrsti stav je predstavnika mjesnih odbora da gradska zapadna strana grada sa samim gradom mora biti u kontinuitetu povezana i to je u sklopu novog rasporeda i ostvareno sa naglaskom da će se u sklopu mogućeg zimskog festivala iste linije pojačati, pogotovo u noćnim satima i da će se odmah i popravku same financijske situacije kako u gradu, tako u Libertasu i stare linije vratiti i stari standard opet nastaviti, mada je u sadašnjem rasporedu svako sat vremena prilike imamo povezanu autobusnu liniju sa samim gradom Dubrovnikom. Dakle, naglašavate da je ovo privremeno rješenje? Tako je, samo privremeno rješenje do popravka financijske situacije, tako je. A kakva je to financijska situacija, pitali smo glasnogovornika Libertasa. 35% prevezenih putnika u odnosu na lani, ne možemo reći da je situacija blistava. Situacija je takva kao i svugdje. Prijevoznički sektor ne samo u sferi javnog prijevoza, već i u ostalim granama prijevoza putnika je možda i najviše pogođen, čak u razini ugostiteljstva, ako ne u nekim dijelovima države i više. Kako onda gledate na ove komentare kako Libertas nije tu da bi bio u profitu? Pa, s obzirom da riječ o trgovačkom društvu, trgovačko društvo mora biti samo sebi dovoljno da se može održavati na životu. Nečim se treba plaćati leasing, nečim se trebaju kupovati novi autobusi, nečim se trebaju i da uzmete kredit od nečega ga morate vraćati. Grljević ne isključuje mogućnost izmjena ni na nekim drugim linijama. Izmjene su, kao što ste sami vidjeli, mislim da smo od završetka lockdowna do danas imali 12 ili 14 izmjena voznih redova što na smjeru istok, što na smjeru zapad, što na smjeru grada, tako da je mijenjanje postalo način života i način funkcioniranja. Znači, možemo parafrazirati ono stalno, jedino mijena jest. Stojimo li još pri onoj direktorovoj da se moramo naučiti presjedati? Nije to samo direktor rekao. Presjedanja su u većim gradovima i prometno kompliciranim gradovima od Dubrovnika najnormalnija stvar. Mislim da svak koji je bio po Hrvatskoj može vidjeti da je Dubrovnik dovoljno kompliciran grad i da je situacija dovoljno ozbiljna, da presjedanje možda i nije baš najgora stvar na svijetu koja se može dogoditi. Možda i nije, ali svakako je važno na prvo mjesto staviti građane, posebno ako ste javni gradski prijevoznik.